U nastavku Newsrooma mi ćemo ipak o puno važnijoj temi, o kruhu našim svakidašnjem, dakle o hrani koju konzumiramo, o našoj poljoprivredi. Naime, Sabor je danas raspravljao o zakonu o hrani i OPG-ovima. I s jedne strane, naravno, saborska oporba smatra da je hrvatska poljoprivreda uništena, da ni u čemu nismo samodostatni, da je tome pridonijelo i ministarstvo svojim politikama. S druge strane, vladajući su nabrali podatke koji dokazuju suprotno da je proizvodnja rasla, da je značajno porasla produktivnost i konkurentnost OPG-ova i da mladi više ne bježe sa sela. Kupci pak žele jesti domaću i kvalitetnu hranu, no nje na policama trgovačkih centara nema u obilju, ako je uopće ima. Sve su to teme za našu sljedeću gošću, konzultanticu za prehrambenu industriju i poljoprivredu Zvijezdanu Blažić. Dobro večer, dobrodošli. Dobar večer. Evo, u Saboru je dosta važna tema bila, međutim se to pada u sjenu ovih dnevno-političkih obračuna, afera kojima smo izloženi. Međutim, hrana i proizvodnja hrane u Hrvatskoj je izuzetno važna tema, a posebice važna zbog ovih svih kriza koje trenutno traju i koje govore o tome koliko je važno imati domaću proizvodnju. Gdje je tu Hrvatska, odnosno gdje je tu hrvatska poljoprivreda? Pa mislim, u ovim razdobljima krize, pa od početka COVID-a pa nastavno na to, poremećaja zapravo na svim svjetskim tržištima hrane, pa naročito još nakon rata u Ukrajini, sve više ta svijest oko toga da zapravo države bi trebale postići određeni stupanj samodostatnosti koliko je to moguće u svim područjima proizvodnje dolaze i danas je jedan trend svjetski, ne samo u proizvodnji hrane, da se proizvodnje pokušaju organizirati i pomicati, znači ide do neke deglobalizacije, da se lokalizira i proizvodnja hrane, naravno i neke druge stvari, jer tamo gdje se proizvodi bliže je ipak sigurnije. I jeftinije. Pa proizvodnja bi trebala biti jeftinija, ali to nije uvijek slučaj. Tako da Hrvatska nije samodostatna u proizvodnji hrane, iako mi imamo sve resurse za to, prvenstveni resurs poljoprivredno zemljište, ali i ostalo i tradicije i znanje i veliki broj proizvođača koji se time bavi, ali ukupna organizacija poljoprivrede, i to ne samo sada, nego je to jedan cijeli razdoblje 30 godina kad se sa poljoprivredom zapravo i nije upravljalo i ne upravlja i dalje na način da zapravo je usmjeren prema proizvodnji hrane. Dobro, vidite li vi tu nekakve naznake da bi se takvi trendovi ili stav prema poljoprivredi promijenio? Mi smo danas mogli čuti od ministrice poljoprivrede o nekim pozitivnim pokazateljima. Ona kaže konkurentniji nam je OPG, sve više mladih se zapravo vraća na selo, školovanih ljudi koji žele i poznaju da mogu od poljoprivrede dobro živjeti. Dakle, selo nije samo više ono što smo nekad zamišljali, blatne ovo dvorište sa nekoliko grla i nešto blitve sa strane, nego se poljoprivrede, ako se radi s njom na pametan način, može dobro živjeti i zaraditi. Je li to u hrvatskim okolnostima taj neki recept ili opet tu Hrvatska specifična? Pa Hrvatska je specifična. Mi imamo jako dobrih primjera i jako dobrih poljoprivrednih proizvođača. Istina je da smo došli do nekih 26-27 tisuća poljoprivrednih gospodarstva na čelu kojih su mladi poljoprivredni proizvođači. Sad je to pitanje koliko je stvarno njih na čelu mladih, a koliko je to zbog potpora koji se daju mladim poljoprivrednim proizvođačima. Mi smo ušli u Europsku uniju 2013. Ušli smo sad kao zadnja zemlja. Prošli smo tek prvo programsko razdoblje zajedničke poljoprivredne politike i naravno da je to vrijeme prilagodbe puno manje. Nama je teže, našim poljoprivrednim proizvođačima je teže nego što je to bilo njihovim kolegama koji su to prošli prije 20-30 godina. Pa i ovima koji su ulazili 2004. kao Slovenija, mislim nama bliska zemlja koja je postigla jako dobre rezultate u poljoprivredi. Mi nismo imali takve izdašne potpore, naši poljoprivrednici, teško se i priviknuti na ove uvjete. E sad, ono što je još isto značajno za istaknuti, zajednička poljoprivredna politika cijeli niz godina više nije usmjerena na poticanje proizvodnje hrane. Ona je danas usmjerena više na to da poljoprivrednici bolje žive, da im se osigura veći dohodak, znači te visoke potpore. Zatim ta zelena komponenta je jako izražena
i s druge strane, znači, zaštita života na ruralnom prostoru. To su ta tri stupa na kojima danas poljoprivredna politika počiva. A ona je najmanje sada u tome usmjerena na proizvodnju hrane. Visoko razvijene zemlje poljoprivredne kao što je Njemačka, Nizozemska, Danska, Italija i Austrija, iz koje mi uvozimo najviše poljoprivredno-prehrambenih proizvoda, su odavno svoju poljoprivredu ojačali. Oni zaista proizvode vrlo kvalitetno, proizvode konkurentno, kapitalno su te farme digitalizirane, automatizirane. Ovo što vi kažete, nije više danas poljoprivreda čizme, blato. Mislim, jako puno tu ima baš digitalnih poslova, jako puno robotizirana je poljoprivreda. Našim poljoprivrednim proizvođačima sve to fali. Zato je kod nas proizvodnja hrane ponekad i puno skuplja nego što je to negdje drugdje. Hrana nam je skupa, odnosno proizvodnja, međutim poljoprivredno zemljište je jeftino. Mi dakle od ove godine i stranci mogu kupovati poljoprivredno zemljište u Hrvatskoj. Mislite da će se to sada razgrabiti? Je li to loše? Znamo koliko ima puno neobradivog poljoprivrednog područja u Hrvatskoj. To je isto jedan od velikih problema. Neokrupnjavanje zapravo poljoprivrednog imanja i slično. Dakle, što donosi ta liberalizacija, odnosno dolazak, mogućnost da stranci kupuju poljoprivredno zemljište? Hrvatska kada je pristupila Europskoj uniji imala je 10-godišnje razdoblje prilagodbe kad je trebalo ojačati te svoje poljoprivredne proizvođače i kad je trebalo zapravo riješiti određene probleme koje smo mi imali vezano uz upravljanje poljoprivrednim zemljištem. To se odnosilo prvenstveno ono što imamo stalni problem, usklađivanje uopće pravnog stanja. Stanja između zemljišnih knjiga, katastra, komasacija. Mislim, naše poljoprivredne zemljište i dalje vrlo su mala i oni koji imaju možda i veće površine, ali su te površine rascjepkane. Mi na sjeverozapadu Hrvatske imamo poljoprivrednih proizvođača koji imaju svoje parcele na, ne znam, 10-20 mjesta. Naravno da tada njihova poljoprivredna proizvodnja, kad se moraju svaki dan voziti ni sa ne znam koliko mjesta, postaje znatno i skuplja. Mi tu komasaciju nismo ni započeli. Ona je ušla kao jedan od projekata u MPO, sada od strane Ministarstva poljoprivrede, ali to su sve još uvijek ti neki početni koraci, a zapravo same komasacije nema. Komasacija zašto nema? Komasacija se inače svugdje u Europi provodi stalno. To je jedan kontinuirani proces. Jer jednostavno, mislim, čak su velika većina zemalja je svoje zakone o nasljeđivanju prilagodila ko što se tiče poljoprivrednog zemljišta da ne dolazi do tog cijepanja. Mi te jednostavno rješenja nismo htjeli takva prihvatiti. S druge strane, imamo jako puno privatnog poljoprivrednog zemljišta koje se ne obrađuje i koje smo mi pokušali više puta u zakonima o poljoprivrednom zemljištu nekako regulirati da se ipak koristi, da se dodjeljuje. Ako se ne koristi, to je pala ta rješenja i na Ustavnom sudu. Tako da mi tu, to bi se recimo puno lakše riješilo kada bi se provodila komasacija. I naravno sad mi ulazimo u takvim uvjetima u razdoblje kada stranci mogu kupovati naše poljoprivredno zemljište. Ja ne mislim da će tu doći do nekakve velike. Mislim, oni su imali mogućnost i prije toga kupovati osnivanjem poduzeća. Kada usporedite cijene ogromne su razlike. Da, ogromne su razlike. Prošle godine u Hrvatska bila na dnu Europske unije, nekih 3440 eura je bio hektar prosječno, ali za velike uređene, komasirane površine s navodnjavanjem u istočnoj Slavoniji, to je dostizalo i do 15.000 eura hektar, tako da nije baš ta sva zemlja kod nas tako pristupačna strancima. Sigurno će biti. Znači nekih, ima svega. Ima. Raznoliko je svugdje. Naravno, u mediteranskom dijelu Hrvatske to zemljište je nešto ipak skuplje nego u ovim nekim tu, recimo, okolici Zagreba ili to. U Slavoniji je također skuplje. U zapadnoj Slavoniji je nešto jeftinije nego u istočnoj. Tako da, naravno, ovisi i o kvaliteti zemlje, o uređenosti, o kulturama. I slično. Da. S druge strane, mi već mjesec dana od kako se uveo euro, intenzivno se prate ove cijene po trgovinama. Iako sad vidimo po ovim nekim prvim podacima da je ovaj inflatorni učinak utjecao i na cijene
ne samo energenata, nego jako puno i hrane i tu Hrvatska nije izolirani slučaj. Što možemo očekivati u nekom narednom periodu? Mislite li vi da će se ovo ipak sad nekako stabilizirati? Postoje li već neke procjene da ipak nakon ove velikih bura i kriza da ipak se to smiruje? Pa mislim, već sada u jednom dužem razdoblju mi možemo vidjeti da prvo globalno su počele padati cijene na globalnom tržištu, pa ovaj FAO indeks hrane pada već 9 mjeseci za redom, sad i 10. Ali još uvijek je na povijesno visokim razinama. Mm-hmm. Tako visoke cijene hrane nisu bile od početka 90. godina. Tako da, jučer su objavljeni podaci, što mislim da je dosta nama može biti usporedivo kako su rasle cijene hrane u EU i Hrvatska je što se tiče rasta cijena u prosincu u odnosu na prosinac 21. Rast cijene je bio 19,7%. Na nivou Europe je hrana rasla 18,2%. Tu su mnogobrojne zemlje imale puno veće rast cijena hrane nego što je imala Hrvatska, Češka. Ali nekako je dojam u javnosti da to nije tako, nego da je u Hrvatskoj sve najskuplje. Pa, mi svaki dan izvještavamo nešto, evo, kako kažem, su se intenzivnije pratile te cijene, pekarski proizvod, gdje su otišli visoko, kao imamo dovoljno pšenice koju sami proizvodimo. Neki dan je bilo isto priče oko piletine koja je poskupjela, a to nije baš neko meso sad koje je bilo visoko na cijeni usporedbi sa možda, ne znam, teletinom i... Da, mislim, to su vrlo egzaktni pokazatelji. Mi imamo zemlje vrlo blize sukobu u Ukrajini, gdje su svugdje cijene hrane otišle preko 30% prošle godine. Litva, Latvija, Estonija, tu je Mađarska, tu je Češka. Mi čak i prošle godine Njemačka imala značajno veći rast cijena hrane nego što je bilo u Hrvatskoj. Kod nas je problem što blizu 30% je rasla cijena kruha i rasle su cijene mlijeka i mliječnih prerađevina. To je ono što, mislim, svi troše i troše i oni koji su najniže kupovne moći. I sad još sa tim stalnim usporedbama, je li to zbog eura, je li to zbog konverzije, mi smo napravili od ovog svega možda jedan malo veći cirkus nego što je bilo potrebno. Cijene su rasle svugdje. Nije tu sada došlo, počele su pomalo cijene padati. Iz mjeseca u mjesec mi vidimo da je taj tempo, ako nešto i raste se, ipak je to znatno sporije nego što je to bilo onaj val kada su žitarice početkom prošle godine i s početkom rata u Ukrajini rasle po 80% mjesečno. Naravno da sada će trebati vrijeme da mi dođemo blizu cijena kakve su bile, iako moje mišljenje je da hrana više nikad neće biti jako jeftina. Evropa ima jako, jako puno zahtjeva prema proizvođačima hrane, pogotovo u dijelu tih zelenih politika. Energenti su skupi i dalje je veliki problem što će biti i sa umjetnim gnojivima. Tako da očekivanje sada nekakvog razdoblja jako jeftine hrane mislim da ipak nije pred nama. Sad kada spomenuli ste umjetna gnojiva, mi znamo da naša Petrokemija koja je tu glavna za proizvodnju mineralnih gnojiva o kojoj ovisi, a mislim ne ovisi, ali bilo bi dobro da imamo za proljetnu sjetvu, da od toga neće biti ništa jer zbog ovih cijena plina Petrokemija se nije se u ovo vrijeme ni palila. Treba li mineralna gnojiva zaštititi kao neku stratešku robu strateškim zalihama koje treba imati upravo kako bi se onda lakše planirala i proljetna pa jesenska sjetva? Da imamo te cikluse negdje da smo u tom smislu sigurni. Pa prošle godine je vlada osigurala zapravo te zalihe umjetnih gnojiva i to uglavnom proizvedenih u Petrokemiji. Bez umjetnih gnojiva zapravo proizvodnje hrane nema. Mislim, može se nešto zamijeniti sa organskim gnojivom i sad se to dosta potiče, ali mi znamo da je nama dosta pao stočni fond. Vrlo je teško da bi se moglo bitno zamijeniti. Nama što se tiče, znači, umjetnih gnojiva, oni jesu strateški za bilo kakvu poljoprivredu i za proizvodnju hrane. Jako puno tvornica mineralnih gnojiva u Europi je zatvoreno, ali s druge strane, oni koji rade jako visokim punim kapacitetima. Pratit ćemo naravno ovu temu i dalje. Život nam ovisi o njoj jer i zapravo naši budžeti najvećim dijelom odlaze upravo na hranu. Hvala vam puno na vašoj današnjoj analizi. Hvala vam.